Vodostaj rijeke Save je u 7 sati jutro smjereno 693 i ima tendenciju laganog porasta. U posljednja 4 dana Sava je narasla za metar i pol. Na snazi su pripremne mjere obrane od poplave. Počele su raditi i noć i dan sve crpne stanice za evakuaciju zabalnih voda u rijeku Savu. Tako je i na ovoj lokaciji, to je ustava Glogova u Ruščici. Da nema ove crpne mobilne stanice, vodotok ustave Glogova već bi poplavio susjedne poljoprivredne površine. I to cijelom svojom dužinom. Jer ovaj kanal Glogova ima sliv od dijela od Bjeliša, tamo od dijela Broda, Vrbe i Ruščice. Samim tim omogućuje se samo to rasterećenje. A Sava je dovoljno kapaciteta da u svakom trenutku može primiti i veće količine vode koje pristižu iz priobalnih vodotoka. Ovo je mobilna traktorska, a plan je na ovom mjestu izgradnja stalne fiksne crpne stanice koja će imati mogućnost prebaciti kanalsku vodu u Savu u kapacitetu od 1,2 kubika vode u sekundi. A što se Save tiče, iz Hrvatskih voda poručuju, trenutno nema razloga za zabrinutost da će se ponoviti scenarij iz 2014. Možemo mirno reći da u smislu same takve poplave ne bi trebalo biti. Najveći vodeni val očekuje se u danima vikenda, kada bi nakon što vodostaj prijeđe 750 cm moglo biti proglašeno redovno stanje obrane od poplave. Za stručne službe to znači 24-satni nadzor nasipa. U smislu samog opažanja, prosjeđivanja, zatim opažanja od eventualno zaostalih lisičih rupa, voluharica, vidjeti također da nema možda potencijalno mjesto nekog drugog oblika gdje bi voda mogla prodirati na ovu stranu. Jedino se na zapadu županije očekuje izvanredno stanje. Moramo mi ovdje naznačiti da će možda na dijelu vodomjerne stanice Slavonski Kobaš doći možda do dijela možda ili početka izvanrednih mjera obrane od poplave. S te strane mi u svakom slučaju onda možemo nas djelatnika Hrvatskih voda, pored djelatnika iz tvrtke koji će biti uključeni u obranu poplave, angažirati i civilnu zaštitu, ali to neće biti u ovom slučaju ili neće doći do onakvog stanja kao što bilo pretpostavite 2014. godine. A te 2014. godine dobro se sjeća i Salko, čija je kuća nasuprot Savskom nasipu. Bilo u dvorištu, probijalo na 7-8 strana, u podrume, ovo, ono. O, dobro, tu smo dežurali, ja, moji prijatelji. Protiv sile ne možemo, šta? Prema iskustvima Hrvatskih voda i prognostičkim kartama, koje barem za sada ne pokazuju prevelike količine oborina, scenarij iz 2014. trebali bi izbjeći. Poplava je trenutno jedino na Poloju.